Kreativno društvo. Žeđ za životom. Dobar dan svim slušateljima Radio Brača, dobrodošli u Kreativno društvo Žeđ za životom. S vama su danas Dražen kao voditelj i urednik i Žele za pultom. Imali smo jedan mini godišnji, nije bilo emisije prošli tjedan, a malo smo se onako reorganizirali, rekuperali, odmarali i razmatrali kako i kud ćemo dalje. Godišnji uvijek dobro nekako dođe da se malo odmakneš od stvari, ljudi se često uvuku u te stvari pa više nisu sigurni je li oni funkcioniraju i koriste te stvari ili te stvari zapravo koriste njih. To je to ključno pitanje, ko tu koga koristi. Danas ćemo pričati kao i uvijek po meni o nekim temama koje smatram da su jako bitne i interesantne za svakog čovjeka i moram nekako i naglasiti da sam zahvalan svima i svakome koji su doprinijeli tome da na neki način, bilo koji način ja mogu ovo što mislim, što smatram, približiti što većem broju ljudi i da se ovaj glas može tako daleko čuti. Kogod se tu nekako prepoznaje, hvala mu. Jer možda ima i drugi ljudi koji imaju toga nečega zakazat, koliko je pametno, glupo, nije bitno, ali nekad i ne dobijaju tu priliku. Evo, ja sam tu priliku dobio, pa se nadam da ću je iskoristiti što je moguće bolje. Inače, danas sam htio pričati nešto o organizaciji. Šta je to zapravo organizacija i kako jako puno ljudi, budući da mi živimo u potrošačkom društvu koji je na neki način organizirano, smatraju da je ta organizacija ili određena shema djelovanja zapravo jedna kočnica u razvoju ili nešto što čovjeku zapravo uvelike šteti. Pa probat ćemo danas to malo nekako demistificirati, da ne brkamo kruške i jabuke i da kad peremo dijete u kadi, kad ne prolijemo prljavu vodu, da ne bacimo i to dijete skupa s tom vodom. Budući da danas postoje neka možda i ne toliko rigidna pravila, država i društvo jednostavno su postavili pravila i zakone na neke točke gdje čovjek bi treba poštivati na način da bude čak i krivično gonjen ili prekršajno gonjen ako te stvari ne ispunjava, to jest ako nije, recimo to tako, kotačić u tom društvenom smislu i sistemu. I to na neki način ima nekoga smisla, društvo unutar kojeg živimo je prilično neloše organizirano, jedina po meni zamjerka i problem u toj organizaciji leži što, nažalost, ta organizacija ipak u biti ne služi nama ljudima. U materijalnom smislu ili u materijalnoj shemi postojanja koja funkcionira po principu relacija, po principu dualnosti, sve mora biti postavljeno na neku strukturalnu razinu, to jest na razinu relacija unutar kojeg određene stvari funkcioniraju. Ako primijetimo recimo da mi kao ljudi imamo tijelo, onda to tijelo vrlo lako možemo prepoznati kao određenu organizacijsku shemu ili strukturu. Unutar našeg tijela imamo organe, ti organi funkcioniraju na način kako se shema unutar tijela funkcionira i kaže kako trebaju organizirati se i kako trebaju raditi, i ti organi čine nešto što se naziva organizam. Naše tijelo je organizam i shema po kojoj ona radi se zove organizacija. Dakle, ne trebamo bježati od nikakvih organizacija, zato što u biti organizacija čovjeku u tom nekom zajedničkom smislu daje jednu višu svrhu, daje jedan viši cilj, jednu veću zapravo vrijednost. Dakle, šta bi sam pojedini organ u tijelu bio sam po sebi? Koja je njegova svrha ako nema zapravo organizma kao cjeline? Koja je svrha same jetre ili gušterače ili šta ja znam pluća ako nema cijeloga tijela, cijelog organizma koji tek
tada individualnim radom pojedinog organa cijelome organizmu daje jedan puno veći smisao. Možemo kazati da možda u tijelu postoje neke bunđije, pa neko kaže da neće funkcionirati onako kako ta shema nalaže, ili da neće slušati nekoga operatera, koordinatora ili nekoga usklađivača ili sinhronizatora tog organizma koji bi onda, neko bi ga mogao prozvati recimo da na neki način radi u svoju svrhu. Ali svaki organ u tijelu u toj organizacijskoj shemi zna da što duže traje organizacija, da što duže traje organizam, da će i on sam trajati duže. Dakle, treba li na neki način bježati od ikakve organizacije? Je li na neki način treba bježati od toga da se ljudi trebaju organizirati? Nekako ja smatram da ne. Međutim, problem nastaje što velika većina ljudi, misleći i razmišljajući o kreativnom društvu, o tom društvu budućnosti, društvu slobode, ljubavi, istine i čovječeg razvoja, smatraju da se radi o nekoj hipi komuni, o nekoj djeci cvijeća, o nekoj ljubavi i razigranosti u kojoj ne postoje nikakva pravila, nikakve strukture i u kojem zapravo svatko može raditi ono što ga je volja, a zapravo to je izrazito daleko od istine. Dakle, u kreativnom društvu će postojati i red, i zakoni, i pravila, i organizacija, i struktura, i sinhronizacija. Jer zapravo ako nema organizacije, nema usklađenja, nema ni sinhronizacije, nema ni organiziranosti, samim time ne postoji niti organizma. Ako nema organizma, onda smo na kraju prepušteni sami sebi i kad smo prepušteni sami sebi, uvijek budemo lagan plijen za sve krvoloke koje žele na bilo koji način iskoristiti čovjeka. Međutim, čovjek i ljudi koji su na neki način involvirani u organizaciju, involvirani u to jedno masovno tijelo ljudsko, involvirani u to društvo koje u biti postoji samo radi čovjeka, koje postoji na kraju kao neka viša svrha postojanja, ono je zapravo tada ta vrijednost koja u jednom momentu će postati neslomljiva. Često se ljudi ne razumiju, misle, neki dan mi je jedan moj napisao, kaže, aha, ti bi htio da ljudi žrtvuju svoju individualnost da bi zapravo služili kolektivu. Ti hoćeš ponovo neki kolektivizam, a zapravo je veličanje individualnosti najveći cilj čovjeka. Zapravo to nije istina. Mi nekako trebamo razumjeti da smo mi svi isti u tom nekom duhovnom smislu i da zapravo je organizacija, to jest taj, recimo, svrha čovječanstva daje jedan zaista veći smisao i cilj. I samim time, kad se ljudi uspiju sinhronizirati, postaju jedno tijelo, jedan um, recimo to tako, slično kao mravi, kao termiti, kao ptice, kao ribe, koje izvanredno dobro funkcioniraju i tada zapravo za čovječanstvo sve postaje moguće. A dok se to ne desi, dok se ne organiziramo, dok se ne uskladimo i sinhroniziramo, i dalje ćemo biti lutke na koncu onih koji tu organizaciju vode. Mi znamo koliko toliko koji su ti koji u ovom trenutku kolo vode i da smo mi zapravo samo lutke na njihovu koncu, ali evo, neka ova emisija i sve buduće emisije govore u prilog tome da mi zapravo trebamo iskoristiti sebe i svoje potencijale da se organiziramo u pravcu koji mi to želimo. Once there was this kid who got into an accident and couldn't come to school, but when he finally came back, his hair had turned from black into bright white. He said that it was from when the cousin smashed his girl who wouldn't go
birthmarks all over her body. She couldn't quite explain it, it always just this boy whose parents made him come directly home right after school. And when they went to their church, they shook and lurched all over the church floor. He couldn't quite explain it, they'd always just gone. Dakle, organizacija je nešto što je jako bitno i ja nekako čak promišljam o tome da najveći izazov koje čovječanstvo zapravo ima pred sobom je organizirati se. Ali organizirati se mimo vlasti, mimo politike, mimo potrošačkog mentalnog sklopa, zato što takve vrste struktura organizacija nisu namijenjene i njihova svrha nije najveća dobrobit čovjeka i čovječanstva, već su one isključivo kreirane da služe sistemu, to jest služe određenim egoistima, megalomanijacima i drugim, bolesnim ljudima, čija je zapravo svrha i cilj moć i vladanje nad drugim ljudima. U tom smislu kreativno društvo se ne smatra nikakvom vladavinom niti upravljanjem, nego to je isključivo koordinacija. Šta znači koordinacija? To je u biti usklađenost, usklađivanje, usaglašenost ili tijelo koje usklađiva rad više organizacija. U doslovno u smislu sinhronizacija ili sinhronicitet. U našem tijelu imamo jedan organ koji sve to usklađiva i koordinira. On se zove mozak, neki još ga proširuju na živčani sustav, ali zapravo on ni po čemu nije vrjedniji od bilo kojeg drugog šarafa u tijelu. On je samo onaj koji koordinira. U potrošačkom društvu onaj koji koordinira ili u navodne znakove upravlja postavljen je na neki pijedestal moći i svi zapravo bi željeli na neki način upravljati ili biti na tom vrhu takozvanog hranidbenog lanca, međutim u koordinaciji taj vrh zapravo ne postoji. U potrošačkom društvu da. Iz tog razloga mi se ne možemo i ne smijemo nikada organizirati na potrošački način. Zašto? Zato što će uvijek jedan tu dominirati, vladati ili pokušati cijelu tu priču okrenuti na svoj mlin, a to je zapravo upravo to što se danas događa. Ljudi pitaju pa kako ćemo mi sad, budući da se često spominje u klimatske promjene,
Šta sad to što se mi ujedinimo u kreativno društvo ili organiziramo znači? Znači i to jako puno, zato što čovjek u sinhronizaciji, kad se sinhronizira, to je jedan fenomen koji postoji u polju, da tada rad općenito svijesti i ljudi u fizičkom ili materijalnom smislu postaje višestruko bolji i učinkovitiji. To jest u biti, ako jedan čovjek može napraviti jedan, onda dva mogu napraviti 7 puta više, tri mogu napraviti 40 puta više, 49 puta više, i to ide eksponencijalno sa brojem 7, što zapravo znači da kroz sinhronizaciju i ujedinjenje moć čovječanstva kao jednog kolektivnog organizma zapravo postaje ogromna. U tom smislu i kad dođu klimatske promjene, zapravo već dolaze, ali kad dođe njihov vrhunac, čovječanstvo se može organizirati za da preživi, da nađe područje gdje može živjeti, gdje su manji utjecaj klimatskih promjena, gdje može na vrlo malom, recimo, teritoriju uzgajati i hranu i vodu, i recimo pronaći neko sklonište u razvijanje određene tehnologije pomoću kojeg će se moći obraniti od klimatskih promjena, a to sve zapravo u ovom momentu potrošačkog društva, gdje svak vuče na svoj mlin i svak vuče u svom pravcu, je zapravo nemoguće. Svakoga četvrtka u ovoj emisiji imamo i globalni klimatski izvještaj. Danas je mala izmjena, a to je sve vizavi rekonstrukcije, rekoordinacije, resinhronizacije. Rovad više ne vodi globalni klimatski izvještaj, to je sada preuzela Ivana. Pa evo, prije nego to najavim, da kažem da ako će žene to voditi, to je zapravo prava stvar, jer kreativno društvo i tako pripada ženama, društvo matrijarhata. Globalni klimatski izvještaj. Pozdrav, dragi slušatelji. U našem je volonterskom timu za globalni klimatski izvještaj došlo do promjene i od sada četvrtkom slušate malo drugačiji glas. Danas ćemo vas podsjetiti na neke od najznačajnijih klimatskih događaja koji su se odvili krajem siječnja i početkom veljače. To su razdoblje već standardno obilježile razne nepogode, nastajanje klizišta i blata zbog obilnih padalina, poplave i požari, tornada, oluje, uragani, temperaturni rekordi i snježne padaline, kao i potresi i vulkanske erupcije. Snažan potres magnitude 6,5 pogodio je sjeverni Peru 3. veljače. 31. siječnja Ekvador su zahvatili najjači pljuskovi u posljednjih 20 godina. Prema podacima meteorologa, količina oborina bila je gotovo 40 puta veća od prognozirane. Zbog toga su se rijeke izlile iz korita u nekoliko regija zemlje, stotine kuća i cesta su oštećene. Deseci ljudi su ozlijeđeni i nažalost deseci su poginuli. 27. siječnja u Brazilu, grad Sao Paulo, pogodilo je nevrijeme. Sljedećeg je dana jak vjetar donio obilne kiše koje su izazvale poplave i klizišta. Poginuli su deseci ljudi, ima ranjenih i nestalih. Poplave rijeka dovele su do plavljenja naselja i paralizirale život u gradovima. 29. siječnja, najgore snježne oluje u posljednje 4 godine, pogodile su istočnu obalu Sjedinjenih Država. Met Office je izvijestio o početku takozvane eksplozivne ciklone, kada dolazi do naglog pada tlaka, što je popraćeno olujnim vjetrom i obilnim oborinama. Nažalost, oluja je odnijela nekoliko života. Na mnogim su mjestima oboreni dnevni rekordi po količini snježnih oborina. Tako je u New Yorku i Bostonu tijekom dana pao i do 61 cm snijega. U nekim područjima Massachusettsa zabilježeno je 75 cm. Više od 120 tisuća ljudi ostalo je bez struje duž cijele sjeveroistočne obale. Željeznički i zračni promet bio je prekinut, 10 milijuna ljudi zarobljeno u zračnim lukama. Dana 30. siječnja u Brazilu, u državi Sao Paulo, došlo je do klizišta u mjestu Franco da Rocha. Bilo je mrtvih. Više od 2 mjeseca Brazilci pate zbog velikih poplava i klizišta u različitim dijelovima zemlje. Obilne kiše i poplave dovele su do pucanja nekoliko brana u regiji i voda je preplavila neke općine i gradove. Od 26. do 28. siječnja snijeg je padao u brojnim provincijama u Maroku. Razina snježnog pokrivača kretala se od 10 do 40 cm, što je rijetkost na ovim područjima. A 1. veljače u gradovima Gafsa u Tunisu i Bir el Ater u Alžiru, pješčana oluja za nekoliko minuta pretvorila dan u noć. Ciklon Ana, koji je pogodio Mozambik, odnio je brojne živote.
U Japanu je 28. siječnja eruptirao jedan od najaktivnijih vulkana na svijetu, Sakurajima. Izbacuje velike oblake dima i pepela nad otok Kyushu. Krajem siječnja snažna je oluja pogodila dijelove Malezije. Sa sobom je donijela jak vjetar i kišu. Jaki mrazevi u Rumunjskoj izazvali su nesvakidašnji prirodni fenomen. Zaledio se termalni slap. Isto tako, krajem siječnja, Europu je zahvatila razorna oluja Malik, poremetila normalan život u nekoliko zemalja odjednom. U obalnim gradovima Njemačke ova oluja, nazvana Nadja, izazvala je velike poplave. Berlin je proglasio izvanredno stanje zbog orkanskih vjetrova. Uz obalu Nizozemske, oluja, koja je podigla valove od 7 metara, otrgnula je sidro teretnog broda. Ljudi su evakuirani helikopterima. U Škotskoj je brzina vjetra dosegla 160 km na sat. U Norveškoj su oštećene mnoge kuće, automobili i čamci. Nevrijeme je poharalo i okolne zemlje. I u Australiji je sustav niskog tlaka donio veliku količinu oborina. Dijelovi regije Kimberley u zapadnoj Australiji doživjeli su neviđene padaline u posljednjih 120 godina. Odsječene su vitalne ceste i željezničke pruge, što je uzrokovalo nestašicu hrane. Vojska dostavlja hranu i osnovne potrepštine. 31. siječnja hladna je fronta donijela na Haiti obilne kiše s jakim vjetrom. 36 sati neprestanih pljuskova izazvali su poplave rijeka. Ima mrtvih i nestalih. Bježeći od stihije, ljudi su se preselili u privremena skloništa. Jedan od mostova se srušio, ostavljajući neke zajednice izoliranima. 2. veljače, obilne kiše su pale u 3 okruga krasnodarskog teritorija Ruske federacije. Zbog poplava je proglašeno izvanredno stanje. Poplave su pogodile 1000 kućanstava i deseci dionica cesta bili su pod vodom. Ovo je samo presjek događaja tih dana i zasigurno ih nismo sve nabrojali. Razlog zašto s vama dijelimo ove informacije nije vremenska prognoza, već poziv na buđenje. Razmjer i težina klimatskih promjena koje pogađaju razne dijelove naše planete iz dana u dan ukazuje nam da ne možemo više zatvarati oči pred problemom koji je pred nama. Pravi uzrok svih ovih prirodnih katastrofa je astronomska cikličnost. Očito je da je sve što čovječanstvo sada čini u obračunu s našim zajedničkim neprijateljem klimom apsolutno neučinkovito. Znači, nužna je promjena pristupa problemu jer gubitak ljudskih života nije nešto što smijemo shvatiti olako. Već je danas potrebno zaustaviti sve projekte koji imaju za cilj uništenje, ratove, jačanje potrošačkog formata društva. Potrebno je osloboditi znanost, koncentriranjem cjelokupnog znanstvenog potencijala čovječanstva na rješavanje problema suočavanja s klimatskom krizom i opstanka čovječanstva u nepovoljnim uvjetima. To je naš zajednički interes koji ujedinjuje sve ljude. Hvala vam što ste bili s nama u ovom bloku. Lijep pozdrav do sljedeće emisije. Globalni klimatski izvještaj. Fight to make ends meet keeps a man upon his feet. Just holding down his job, tried to show he can't be bought. It takes every kind of people to make what life's about, yeah. Every kind of people to make the world go round. Someone's looking for a lead in his duty to a king or to a creed, protecting what he feels is right. Fights against the wrong within his life. In deceit, honest men know that revenge does not taste sweet. Whether yellow, black or white, each and every man's the same inside. It takes every kind of people to make what life's about, yeah. Every kind of people just to make the world go round.
Kao što ste vidjeli iz izvještaja kojega nam je poslala Ivana, i ona naglašava da je u biti organizacija, to je sinhronizacija, sinhronicitet, usklađivanje ljudi, usklađivanje znanstvenih potencijala u svim mogućim oblicima je nužno da bismo mogli preživjeti ono što nam se vrlo brzo sprema. Ako na to nismo nekako spremni i još uvijek živimo po potrošačkom mentalitetu, čovjek čovjeku vuk ili svatko je sam sebi dovoljan, ništa od toga, nažalost, izgleda neće ispast dobro. Meni je žao nekako što ljudi, kad se priča o ovim stvarima, uvijek tvrde da ih ili plašimo ili da sijemo neku vrstu panike, ali ja ne znam, ja jednostavno razmišljam i mislim da ako vidiš da juri k tebi vlak ili autobus, da jednostavno treba se zaderat, treba viknit, treba nekako skočiti i kazat: ljudi, udrće nas autobus, bižite ta čas ceste. Jednostavno čini mi se to potpuno normalno. A opet sa druge strane, stotinu puta čuješ: vi ste paničari, vi širite paniku, plašite ljude. Pa evo, svim tim nekim postavljam jedno pitanje. Zamislite da dođete kod doktora i on vam kaže da je sve u redu s vama, a nakon 3 mjeseca ili 6 mjeseci se utvrdi da imate neizlječivi rak. Kad pitate tog doktora: pa šta je bilo, nije moguće u 6 mjeseci, a on kaže: pa je, imali ste vi to i prije, ali ja vas eto nisam tio uznemiravati, ono, nije bilo smisla. Šta biste vi rekli takvom doktoru? Ja imam 2-3 riči za njega, ali ne smijem ih ovako javno kazati u mikrofon. Isti je slučaj i ovdje. Ako znamo da se nešto sprema, ako znamo da smo svi u opasnosti i ugrozi, da je bolest velika, pa zar se smije uopće šutiti u vezi toga? U potrošačkom društvu to nema nikakvog smisla, zato što u potrošačkom društvu, ako ćemo i raditi paniku ili nećemo i raditi, onda ćemo raditi to da na tome zaradimo novac. Svi smo svjedoci panike koja se u zadnje 2 godine širi, svi smo svjedoci svakodnevnih širenja loših vijesti i ne znam koliko su one produktivne, koliko nisu i ko na tome zapravo zarađiva.
Ali ovo o čemu mi pričamo, a to je klimatske promjene, klimatske katastrofe su nešto što je vidljivo i svaki dan se zapravo događa. Kreativno društvo je jedino rješenje i organizacija ljudi u tom smislu. Međutim, kao što sam ispomenuo na početku emisije, mnogo ljudi kreativno društvo doživljavaju kao neku hippie komunu ili kao neki, recimo, new ageri, anarhisti, bundžije ili na neki način ljudi koji smatraju da u kreativnom društvu se može raditi šta god hoće, šta god kome padne na pamet i da je zapravo apsolutna sloboda izostatak bilo kakvih zakona i bilo kakvih pravila, pa samim time bilo kakve strukture i kakve organizacije. To je nešto što o čemu tinejdžeri tako razmišljaju. Znate, kad smo bili dica mali, pa nam je išlo na žice kako nam roditelji donose neka pravila i svaki dan nam govore što trebamo raditi. I mi smo nekako jedva čekali da se riješimo tih roditelja, da dođemo, da postanemo tinejdžeri, da budemo dovoljno snažni, da se odupremo tim autoritativnim diktatorima i tiranima i kako bismo konačno mogli slobodno se zaputiti u svjetlu budućnost, a bez da nam iko sjedi za grbačom. Međutim, ta ljepota takozvanog tinejdžerskog života vrlo brzo se razbije o stine kad ljudi, kad ti tinejdžeri uvide da jednostavno život nekako ne može funkcionirati, a da ne stvari nisu nekako posložene na neki način. I onda nakon nekog perioda koji zna trajati 10 godina, 15 godina, 20 godina, shvate da je red ipak na neki način potreban. To bude jedna kriza identiteta. Kad si u toj fazi, onda nici vrit niti mimo, kako kažu Zagorci, a mi nekako možemo kazati da ne znam, Bosanci kažu ne znam jesam li pošao ili sam došao. Na isti način se danas tako ponaša jako mnogo ljudi, smatrajući da trebamo se osloboditi ovoga sistema i onda ćemo biti slobodni, a da li će nam poslije trebati ikakav red, da li će nam trebati ikakva organizacija, struktura, pa to zapravo nikoga nije briga. Organizacija je zapravo najviši stupanj djelovanja čovjeka. Danas u svijetu vladaju takozvani arkoni. To su ljudi koje niko ne zna njihove prave identitete, niko ne zna koliko su oni stari, niko ne zna i koje znanje oni zapravo imaju, ali ono što se zna, a i oni sami na neki način se to indirektno potvrđuje, da imaju izvanredno dobro napravljenu organizacijsku šemu. Baš vizavi te izvanredne organizacije je moguće da jako mali broj ljudi može utjecati, vladati ili recimo upravljati sa 5 do 6, 7, 8 milijardi ljudi. Ta organizacijska šema je izvanredno dobro napravljena do u detalje i podržana od sistema, zato što ona zapravo zarobljava čovjeka, ona ne doprinosi razvoju čovječanstva, ona tu služi samo kao parazit za ekstrakciju ljudske energije. Pa ako malo promislite, sve te neke velike svjetske organizacije, ni jedna od njih ne služi čovjeku. Da bi se mogla napraviti organizacija koja služi čovjeku, mora se izaći van granica potrošačkog načina razmišljanja i utvrđivanja čovjeka kao temeljne jedinice društva i bez nekih egoističnih ili megalomanskih poriva o vlastitoj veličini, organizirati društvo koje će zapravo biti isključivo na korist čovjeka, a to je zapravo kreativno društvo. Međutim, takvo društvo nije podržano od sustava. Takvo društvo je ono što se kaže šaka u oku potrošačkom mentalnom sklopu. Takvo društvo i takva organizacija je velika opasnost za sistem koji ekstrahira ljudsku energiju kroz stalne podjele. Dakle, ako organizacija, kao što smo mi u ovom trenutku, konstantno priča o ujedinjenju ljudi, o sinhronicitetu, o sinhronizaciji, o jednoj organizaciji u višu svrhu, viši cilj u kojem niko neće vladati, nego će ljudi biti sami svoji, recimo to tako, gazde, to je za sistem jedan velika prijetnja.
I stoga će sistem napraviti sve da se ta organizacija sruši i dovodit će razne kolaboracioniste, takozvane petokolonaše, kako su ih zvali u Drugom svjetskom ratu, petenovce. To su ti takozvani, nazovimo ih, unutarnji neprijatelji, oni koji zapravo možda nekad rade za neprijatelja, ali uopće ne znaju da rade za njega. I u prošlosti je bilo takvih pokušaja ljudi da se organiziraju mimo sustava, mimo sistema i da naprave jednu organizacijsku šemu u kojoj će apsolutno svaki čovjek biti zadovoljan i imat će osigurane sve uvjete za život bez da se dirinči i radi od 0 do 24 sata, 7 dana u tjednu, 365 dana u godini, da stekne to nešto i na kraju opet umre bez pravog znanja koja je bila upravo uopće svrha mog boravka na ovoj zemlji. Kreativno društvo kao ideja nudi odgovore na sva pitanja u svakom smislu, u svakom obliku i zato smatram da je ovo jedino, cjelokupno, sveobuhvatno rješenje koje može dati odgovore na apsolutno svako pitanje za čovjeka i za čovječanstvo. I prije nego što zasviramo jednu, dakle, poruka, ljudi, ujedinimo se u jedan veliki organizam, kreativno društvo. You and me were meant to be walking free in harmony. One fine day we'll fly away. Don't you know that Rome wasn't built in a day? Hey, hey, hey.
Kao što sam spomenuo na početku, nekako mi se čini da je zapravo najveći izazov čovječanstva, a možemo sad u ovom momentu kazati možda klimatske promjene i tako dalje, ali nekako u tom nekom ezoteričnom smislu, unutarnjem smislu, najteže je preći preko svoga ponosa, preko ideje o svojoj nekoj vlastitoj veličini i organizirati se sa ljudima u jedno tijelo više razine, u jednu veći, jedan organizam većeg smisla i veće strukture. Naravno da u takvom organizmu postoje različiti poslovi, različite razine odgovornosti, jer neki organ ima više funkcija, neki ima manje, neke funkcije su manje bitne, neke su više bitne, ali je glupo kazati da u autu jedan šaraf vrijedi manje nego što vrijedi radilica od motora. Ako jedan šaraf otpadne, auto svejedno staje. Jednostavno u takvom organizmu nema viška dijelova, nema nečega bez čega se može, jer sve što bez čega se može, sve što je suvišno u tom smislu nekako otpada. Dakle, u organizmu su stvari postavljene na optimalnoj razini, na onoj baš razini da funkcionira što je god moguće manje energije, sa što je god moguće manje zapetljavanja, a da zapravo učinkovitost bude velika. U tom smislu, te neke ideje koje često se čuju, pogotovo ja to volim nazvati od New Age, tih nekih skupina New Agera, iako niko ne zna ni šta je to zapravo, koji kažu svi su ljudi isti, svi ljudi jednako vrijede, pa čak i mi to u kreativnom društvu naglašavamo kroz te temelje. I to je istina, zapravo svaki čovjek je jednako vrijedan, svaki ljudski život je jednako vrijedan, svačije vrijeme je jednako vrijedno, niko po ničemu tu zapravo nije veći. Međutim, u kontekstu organizacije postoje neke stvari koje ne možemo nazvati na takav način. Recimo, ako trebate nekoga da vam zakuca loptu u koš, onda onaj koji ima 2 metra i više će zasigurno biti puno vrijedniji od onoga koji ima metar i po, jel? Dakle, u kontekstu organizacije, u kontekstu rada, postoje neke stvari koje su više važne, više vrijedne, a neke koje su manje za dotični slučaj ili kontekst. Jer jednostavno, u materijalnom smislu, u smislu, ajmo reći, ograničenja ili takozvanog konteksta, zašto radiš to što radiš, postoje stvari koje su vrijednije i one koje su manje vrijedne. Jednostavno, nećete dati kepecu onome malome da igra košarku, niti ćete košarkaša od 2 metra i 20, šta ja znam, dovesti da se provlači ispod nekih žica. Jel? Jednostavno, ne funkcionira tako. Dakle, u tom smislu organizirati, sinhronizirati, ujediniti ili recimo uskladiti, znači pronaći optimalnu razinu postojanja, optimalnu razinu di, ko, kak i na kakav način može zapravo funkcionirati. U tom smislu nije uopće problem biti kotačić u sistemu ako znaš da taj sistem zapravo služi svima nama, ako znaš da to tijelo i taj organ zapravo služi tebi, a ne služi kao privatnim svrhama, elitama ili arkonima, što zapravo u potrošačkom društvu su oni jedini ti koji poduzimaju organizacije, takve organizacijske šeme i strukture. Da ne ulazim puno u neku psihologiju, mislim da to sad i u ovom momentu nije bitno, jedino nekako primjećujem da većina ljudi se želi riješiti i autoriteta i gazda, ali slično i tom nekom tinejdžeru koji se želi riješiti roditelja. Kad ga se riješi, onda ostane pa se misli šta sad, kud sad. Jednostavno javlja se neka vrsta, ja neću reći depresije, nego ljudi su nekako u smislu svijesti i psihologije navikli da neko upravlja, navikli su da im neko govori šta i kako trebaju raditi, i dok to funkcionira u nekoj firmi gdje zato dobijaju plaće, s time na nikakav način zapravo nemaju problema, ali ako bi to eventualno postalo mimo nečega u volonterskom smislu, onda se tu javljaju određeni revolti i baš iz tog razloga takve organizacije, takvi sistemi padaju, a padaju na radost i veselje onoga potrošačkog mentalnog sklopa, onoga koji zapravo ne želi oslobođenje ljudi. Dakle, samo za kraj ove emisije da kažem još jedan put da je organizacija ljudi zapravo najveći izazov,
da mi zaista trebamo shvatiti koliko je bitno da ne gledamo jedan u drugome nikakvog neprijatelja, da ne gledamo niti čak konkurenciju i da shvatimo da igra koju sad u ovom momentu igramo se ne igra protiv nikoga, jer često u našoj svijesti postoji ideja, aha, protiv koga igramo? Ne igramo protiv nikoga, igramo, možemo nazvati to doslovno reći, protiv samih sebe ili protiv svoje svijesti, protiv ideja i misli koje imamo u glavi, oni nam govore da ne treba ovo, da ne treba ono, da treba ovako i onako, i to na kraju u nekom smislu djelovanja se automatski vidi da to jednostavno funkcionira na kontraproduktivno. Dakle, kreativno društvo, koja i uvijek, da naglasim, je organizacija ljudi dobre volje koji će napraviti sve da se na ovoj zemlji uspostavi zlatno doba. Puno više o svemu tome možete vidjeti na stranici www.kreativno-društvo.org. Tamo se možete javiti ako vas sve više zanima sa bilo kakvim informacijama. Mi se naravno vidimo sljedeći četvrtak na ovom istom mjestu u isto vrijeme. I do tada, uz napomenu da repriza ove emisije je u nedjelju u 12 sati, a do tada, do sljedećeg četvrtka, pozdravljaju vas Dražen i Žele. Kreativno društvo. Žeđ za životom.